Aktualna društvena situacija često prednastavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvaljeni su si Marija, dragi naši, sve vas od srca pozdravljam i na nedjelju pedesetnice, odnosno duhove, obično svima vama čestitam rođendan, jer upravo to slavimo na duhove, rođendan crkve pisano velikim C. A ta crkva smo svi mi vjernici, krštenici, mi smo crkva. Uobičajeno s vama su Anita Treščec, glavna i odgovorna urednica, Siniša Conar, tehnički urednik i Iva Kuzmić ispred mikrofona. A i sestra Damjana Mihajla Barbarić će nam se uskoro pridružiti, naša ovotjedna stručna suradnica. Ona će nam između ostalog pobliže objasniti zašto svetkovinu duhova nazivamo rođendanom crkve i kakav je to mir kojeg nam Isus daje. No prije svega malo sviramo. Novo srce pošalji duha svog. Pošalji duha svog da pohodi nas, pošalji duha svoga, da snaga toga imena izbavi nas, da žive vode napoje narod tvoj, da snaga toga imena izbavi nas, izbavi nas. Pošalji duha svog da obnovi nas, pošalji duha svoga. Kome da idemo? Iz Evanđelja po Ivanu. Uvečer onoga istog dana, prvog u tjednu, dok su učenici u strahu od Židova bili zatvorili vrata, dođe Isus, stane u sredinu i reče im: mir vama. To rekavši, pokaza im svoje ruke i bok.
i obradovaše se učenici vidjevši Gospodina. Isus im stoga ponovno reče, mir vama, kao što mene posla Otac, ja šaljem vas. To rekavši, dahne u njih i kaže im, primite Duha Svetoga, kojima otpustite grijehe, otpuštaju im se, kojima zadržite, zadržani su im. Kome da idemo? Lijepe pozdrave još jednom upućujem svima vama koji ste nam se možda tek sad pridružili. U emisiji Kome da idemo aktualiziramo riječ Božju našim svakodnevnim životima. Slavimo nedjelju pedesetnice. 50 dana je prošlo od Uskrsa. Ujedno to je svetkovina duhova i rođendan crkve kada se spominjemo silaska Duha Svetoga nad apostole. Siniša nam je pročitao evanđelje koje crkva prednastavlja na današnji dan, a u studiju je sada s nama i sestra Damjana Mihajla Barbarić, koju od srca pozdravljam. Sestro Damjana, hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli. Uvijek je hvaljen vama i svim slušateljima srdačan pozdrav. Odmah na početku pitanje je zašto blagdan duhova nazivamo rođendanom crkve i kako u tom svjetlu promatrati ovo vrijeme pedesetnice koje je iza nas? Da, danas je 50. dan nakon Isusovoga uskrsnuća i prema zapisu u Djelima apostolskim vidimo i čitamo kako je na taj dan, dakle 9. dan nakon što je Isus uzašao na nebo i vratio se svome ocu, sišao Duh Sveti kojega je Isus i najavljivao cijelo vrijeme dok je živio sa svojim učenicima, dok je djelovao, a onda ih je i podsjećao nakon uskrsnuća da on mora otići, ali da ih neće ostaviti same, nego da će im poslati drugoga branitelja, pomoćnika, koji će ih voditi u istinu i tješiti ih, davati im mudrost u nastupima, savjet u teškoćama. Duh Sveti je doista Bog, a kako teolozi vole reći, nepoznati Bog, jer naša pamet je tako malena, premalena da bi tu stvarnost koja je toliko od onoga svijeta mogla nekako shvatiti i dokučiti. Dakle, na taj dan, 50. po Uskrsu, silazi Duh Sveti i daje apostolima posebne darove, onu izvanrednu hrabrost, i toga dana zaista crkva započinje postojati kao takva. Apostoli su, znamo, čuli smo, govorili različitim jezicima, svi su ih razumjeli, tisuće se htjelo krstiti i pridružiti im se, i toga se dana doista rodila nova zajednica Isusovih prijatelja, rodila se crkva, i zato s pravom danas slavimo rođendan crkve. U evanđelju svetkovine duhova posebno odjekuju Isusove riječi mir vama. Uz te riječi mira Isus apostolima daje poslanje otpuštanja grijeha. Sestro Damjana, možemo li reći kako je mir kojeg Isus daruje usko povezan s otpuštanjem grijeha? Da, apsolutno. Čovjek koji nosi teret grijeha nemiran je, a oprost i otpuštanje grijeha stvara mir. Isus svojim dahom daruje Duha Svetoga i daje ovlast otpuštanja grijeha apostolima da to isto čine u njegovo ime svima koji to budu htjeli. I za kraj, željeli bismo čuti vašu rođendansku čestitku crkvi, to jest svima nama vjernicima. Čine nam se tako jednostavne ove dvije riječi, sretan rođendan, ali itekako volimo kad su te riječi upućene nama osobno, na taj poseban dan u godini kad se sjećamo svoga rođenja. Ima tu nešto tako duboko, tako lijepo, i ako izostane, nažalost, osjećat ćemo neku prazninu. Nikad neću zaboraviti jednu priču dječaka koji je završio u popravnom domu, ostavljen i bez roditelja, činio je loša djela jer nikada nije osjetio roditeljsku ljubav. Kao maloljetnik završio u tom popravnom domu gdje ga je posjećivala je redovito jedna redovnica. Saznala je datum rođenja toga dječaka i na taj dan mu je poslala čestitku. Taj dječak svjedoči da se toga dana u njemu sve počelo mijenjati. Život mu je počeo dobivati smisao. Netko je zahvalio za njegov život, netko je dao vrijednost njegovu životu. Pa eto, danas slavimo rođendan crkve, a svi smo mi crkva. Pa bih željela ovim stihovima pjesme Glasnika nade na putu vjere čestitati svima vama, dragi slušatelji, rođendan svima nama, jer svi smo mi crkva, velika zajednica Isusovih prijatelja. Blagoslov Boži i duh što ga posla, nek siđe na vas i ostane. Neka vas prati na životnom putu.
danas, sutra, do Siona. Hvala vam od srca i neka vama i svima nama Gospodin podari obilje Duha svog. Daj nam svima Duha svog, pjeva nam Ozana Vučina. Kome da idemo? Zaključimo emisiju zbornom molitvom današnje svetkovine duhova. Bože, ti otajstvom današnje svetkovine posvećuješ u svakom plemenu i narodu cijelu crkvu. Izli na sav svijet darove svoga duha. Što si svojom dobrotom učinio na počecima crkve, to i danas izvrši u srcu svojih vjernika. Tako neka bude. Amen. Poštovani slušatelji, nek vam je blagoslovljen ostatak ovog dana i tjedna koji je pred nama. Srdačan pozdrav i do slušanja. Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.